Evo, vjerovali vi ili ne, htio sam samo da bi malo s ove strane vam pokazali. Od svuda smo to bilje doveli. Ova nam je trešnja, prekrasna, to je ona trešnja sa velikim debelim plodovima. Ona je došla iz Toskane. Onda imamo ovdje, zamislite vi, molim vas, iz doline Neretve. Pogledaj kako je lijepo. Ovo će sve biti prekrasne mandarine, jako je ovaj plodna ove godine. Vidi šta je ovo. Ovo je jedna na drugoj. Mandarinice. Ovo je mandarina. Ovo je negdje iz Provence. To Marko okolo. Ovako si napuniš krnice s ovakvim stvarima. A ovo se sjećam točno, ovo je bilo u kufaru i ovo je došlo iz Tunisa. Ali bio je malen i vidi ga kakav je sada. Ogroman je. Ovo je plod iz Tunisa. Ovo je plod, on ima, evo ga, vidi cvjetove, majko Bože. Lijepe cvjetove će imati ovaj kaktus iz Tunisa. Dakle, Tunizija i naravno ove biljke inspirirane romanom Stancia Grande. One će me uvijek sjećat. Kad god dođem kući, ja se uvijek sjetim tih scene iz romana. Možda bi ih jedan dan bilo dobro pročitati ponovo. Da svima osvježim sjećanje na to. I da su se neki ljudi i preplašili toga. Ovo, evo još. Završit ćemo ovaj pregled. Ovaj pregled ćemo završiti ovako. Recimo. Lijepo popodne, bok.